nakon uskršnjih druženja kojih je, vjerujem, bilo puno. Pred nama je Uspon života, treća iz serije romana našeg Damira Hojke. Tizi Enili je ponovno u avanturi. U kakve se to avanture otisnula i što očekuje vjerne čitatelje, doznaćete upravo sada. Dakle, ja se bavim fotografijom prvenstveno. Ovo je jedna druga domena u koju sam zakoračio. Još 2009. prvi puta sam izdao roman koji se zove Ksavija. I kad čovjek krene u jednu novu domenu, kad mora naučiti apsolutno sve iz nečega drugoga, dakle moraš imati jaku motivaciju da to radiš. Moja motivacija je bila, kad imam ideju koju mislim da je bitno da podijelim s vama, jer se nadam da će uroditi nečim što će nas sve skupa učiniti što sretnijim, što kvalitetnije živote nam praviti.